zaista imamo priliku da prisustvujemo jednom lijepom činu, dakle, koje je općinsko vijeće Travnik je u okviru budžeta izdvojilo 100.000 maraka za poticaj poljoprivredi kroz proces javnog poziva. Proveli smo procedure, ljudi su se prijavili i danas imamo priliku da podijelimo 10 kopačica, 10 kosilica i 35 muzilica, sve u vrijednosti negdje oko 100.000 maraka koje smo kroz procedure javne nabavke nabavili. Danas poljoprivredni proizvođači zaista dobijaju jedan lijep poticaj za održavanje i za lakši poljoprivredne aktivnosti, da im olakša sve teške poslove na zemlji i nadamo se da ćemo ovu praksu nastaviti i idući godine, da će općinsko vijeće kroz budžet također ovakve projekte podržavati i mislim da oni zaista imaju efekta, jer vidimo da ovi slični projekti koje smo radili prošlih godina su zaista izazvali jako lijep efekat poljoprivrednim proizvođačima. Želi da iskoristim i da muslimanima općine Travnik čestitam i hidžretsku 1440. godinu. Neke mu ba reći 1440. hidžretska godina i beričetna, ako Bog da, i uzdravlju veselju bila.